suzdržan zbog toga što u ovom rašomonskom objašnjavanju što se dogodilo na sjednici odbora govorimo svi, rekao bih, pa na isti način, vrlo su nam bliski stavovi kad je u pitanju problem koji je bio na stolu, a to je da Sabor ne može u ovim uvjetima kvalitetno funkcionirati. Prijedlog je bilo sa svih strana i ja sam ih iznosio svoje vremeno i na predsjedništvu, međutim nije bilo reakcije s druge strane i trenutno smo u jednoj slijepoj ulici. Danas je trebalo donijeti odluku zbog toga što je takva procedura. Uložen je zahtjev za ocjenu ustavnosti te suglasnosti na promjenu poslovnika. Morali su danas odgovoriti, 6:5, oni su odgovorili kako su odgovorili, kako misle da je primjereno. Međutim, problem i dalje postoji, nismo ga riješili, nećemo ga riješiti, i dalje moramo sjesti, moramo razgovarati i morat ćemo naći jedno kvalitetnije rješenje, jer ono što meni se najviše ne sviđa, što se ljudima najviše ne sviđa, to je između osnovne i nedosljednost primjene i ovakovih pravila koja su usvojena tim izmjenama poslovnika. Na koji način